Ja mislim da to ne treba nikom govoriti, da to svi znaju, da smo imali dvije polufinalne večeri i da je danas finale. Dakle, ovi koji nam sad dolaze, juče su osvojili sve simpatije publike. Imali su sjajnu plesnu grupu koju ćete vidjeti. Imali su razrađen scenski nastup u najmanje detalje. Dolaze sa dvije strane na pozornicu. Ma vidjet ćete, neću vam niš govoriti. To će biti sve puno iznenađenja ako to jučer niste vidjeli, a imaju i neka nova za danas. Dakle, ovaj dan se zove pjesma, koreografija studio za klasični balet i suvremeni ples Rondo. Moram im predati bežični mikrofon. Dolaze nam Nicole Dimitrović i Robin Vidak. Meni da